kulture, osnovne škole Sveti Petar Orehovec, pogledajte kojim smo aktivnostima 15. studenoga završili obilježavanje mjeseca knjige. Prvi prilog je o izložbi prostornih slikovnica učenika 3. i 4. razreda, a zatim slijedi prilog o tulumu čitanja pod svijećama. Izložbu prostornih slikovnica otvorila je učiteljica Dubravka Kos, koja je tom prigodom objasnila zašto su učenici na prostorne slikovnice crtali likove iz Šume Striborove i Šegrta Hlapića. Pošto se ove godine obilježava 100. obljetnica dijela čudnovate zgode Šegrta Hlapića Ivane Brlić-Mažuranić i učenici 3. i 4. razreda naše škole željeli su to obilježiti na svoj način. Tako smo u suradnji sa knjižničarkom imali kviz na tu temu, a zatim smo se odlučili na izradu prostornih slikovnica koje smo vidjeli na Novigradskom proljeću. Slikanje crteža za kutije započelo je tjedan dana prije, a nekoliko dana potrajala je potraga za odgovarajućim kutijama, te njihovom matnim crvenim i plavim papirom. Izrada ove vrste slikovnice složen je posao, iz toga što one trebaju biti vidljive sa svih strana, pa ih se trebalo objesiti da slobodno vise u prostoru. Zato je naš domar Ivica Biškup na stropu u hodniku izbušio rupe, a osmašice i sedmašice omotale su kutije prozirnom strunom i potom ih vješale popevši se na najviše ljestve koje imamo u školi. Nakon što je najavila tulum čitanja pod svijećama, sedmašica Karla obavijestila je sudionike da će se radi snimanja više vremena na tulumu provesti s upaljenim svjetlima. A čitanje pod svijećama će biti samo koju minutu da vidimo kako je to nekad izgledalo kad nije bilo struje i čitalo se pod svijećama. Tulum je započeo slatkim uvodom, palačinkama, a zatim je svatko po svom izboru čitao ulomke iz dragih mu knjiga. Prvi je led probio Martin Hrg, i to zezajući se da mu je draga knjiga Tisuću kućnih lijekova. A knjiga se zove Tisuću kućnih lijekova. Ana Marija Nemčić čitala nam je ulomak iz knjige Bum Tomica. Onči se udaljila promatrajući obiteljsku svađu majmuna Pavljana. U zološki je voljela ići samo zbog majmuna. U suprotnom bi ostajala kod kuće i visila pred celka čirka. U to vrijeme nije još bila zaljubljena u kuruzu. Ulomke iz Bum Tomice čuli smo još od dvije čitačice, a najviše smo se smijeli dok je čitala Mihajla Ivanek, jer ni ona sama nije mogla odoljeti i smijela se čim je pročitala neku smiješnu rečenicu kojima obiluje knjiga Bum Tomica. Valjda, naćemo tako, odložite moje oruđe. S ovom strahu će napiti me uzmeno. Bum, bum, nabijao sam šarene kuglice. Ciljao sam određena mjesta i vježbao gađenje. U jednom trenutku pisci se poskliznuo i pao, a kad piknik trosne, on obavezno za pilu. Ovako, mama, i zove mam. Balova, tuži babko. Mama je dojurla i odmah sve smazila na puškicu. Da je kao mala voljela čitati prije spavanja, otkrila nam je učiteljica Dubravka Kos, koja je na tulumu pročitala bajku Medlarev sin. Od učiteljice Branke Filipović doznali smo da je nju dok je bila klinka, osim knjiga uvečer, veselilo gledati tada popularnu emisiju Meda i Slavica. Gledali tu emisiju polusatno od prilike i to nam je bio doživljaj, što bi ja rekla, tjedna. To večer tulumači su samo poslušali kratku bajku u izvođenju Meda i Slavice, a gledalo se Hanu i Tina, kratki film o zaljubljenim prvašićima osnovne škole Rudeš, kojeg su povicima izabrali sudionici tuluma. Napito su tulumaši pratili i idući kratki film, Prvi ples, filmaša iz osnovne škole Stjepana Kefeli iz Kutine, koji je ove godine nagrađen prvom nagradom ocjenjivačkog suda djece i trećom nagradom stručnog ocjenjivačkog suda u kategoriji igranog filma na 51. reviji Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece u Kutini. Ja sam mislio Na tomu su se predstavili
bili i najmlađi čitači, učenici trećeg razreda, koji su nam čitali ulomke iz plesne haline žutog maslačka. Nisi babe, ljubiti se, brali ste u šumama, ruže se kupuju kao dar za rođendan. Na samom kraju tuluma, Karla je čitala samo u svjetlo svijeća. Nedjelja o kojoj ću govoriti bila je slična svim prijašnjim nedjeljama i baš zato teža od svih dosadašnjih. Na kraju naših vijesti poslušajte kakvi su dojmovi Ane Marije i Martina o prvom orehovačkom tulumu čitanja pod svijećama. Meni je na tulumu bilo najbolje kad je Karla čitala pod svijećama. Znači, bilo je jako mračno, svi su ju pažljivo slušali. Kako dobro! Htjela bi da još imamo uskoro isti jedan takvi tulum i da se veselimo i da jedemo na početku palačinke i to je to.